U dosadašnjem tijeku prvenstva, početnici škole košarke Tigrići, koje vodi Bruno Štefanek, na tablici izvan konkurencije među 8 klubova, nalaze se na drugom mjestu sa 7 pobjeda i 3 poraza, dok su na vrhu vrijednosnice Osijek sa svih 11 pobjeda. Gledajući tablicu u konkurenciji, na njoj su Tigrići također na drugom mjestu sa 4 pobjede i 2 poraza. Međutim, isti učinak imaju Požega i Đakovo, s kojima će se mladi Brođani do kraja boriti za drugo mjesto, koje ih vodi u ligu za prvaka s dvije najbolje momčade iz druge skupine. Pa znači, pobjeđivali smo dosta, izgubili smo od Osijeka, ali nadamo se, trenutno smo treći na listi, ali ako pobjedimo, bit ćemo drugi, ja mislim. A pa ne znam, sad smo odigrali, mislim da ne možemo, oni su dosta veliki, ali ne možemo ih pobijediti na snagu, ali možda na taktiku. Pa znači, većina nas je iz Antona Mihanovića i sad ovdje smo 2005, neki su 2006 i igramo već dosta dugo, 5 godina čak zajedno. U 12. kolu Lige početnika Slavonije i Baranje škola košarke Tigrići na domaćem je terenu ugostila Vinkovce, koji su do sada u konkurenciji zabilježili jednu pobjedu. Prema tome, mladi igrači trenera Štefaneka bili su favoriti za pobjedu, međutim prisustvo naših kamera u prvoj četvrtini kao da im je stvorilo dodatni pritisak i grč. To su Vinkovčani iskoristili, te su prvu četvrtinu dobili sa 17-10. Kada su naše kamere napustile dvoranu, do kraja utakmice gosti su u preostale tri četvrtine postigli samo 7 koševa, a Tigrići 53 za konačnih 63-24 u korist sastava trenera Štefaneka. Samo u drugoj četvrtini bilo je 17-3 za 27-20 koliko je bilo na poluvremenu, a u trećoj dionici 16-2 za 43-22 u oči posljednje četvrtine. Taj period mladi Brođani dobili su sa 22 za zadržavanje drugog mjesta na ljestvici. Kod Tigrića je Matej Čaldarević postigao 16, Ivan Čaldarević 14, Fran Carević 12, a Fabijan Pitlović 10 koševa. Treniram 6 godina košarku, najveći nam je protivnik Osijek, igramo u ligi Županje, Slavonje i Baranje. Želimo napredovati u košarci s našim trenerom Brunom Štefanekom i želimo biti prvi i ostvariti plasman na završnici prvenstva Hrvatske. Moja želja u košarci je da budemo prvi u ligi i da dobro igramo i da se družimo sa ostalim ekipama. U sastavu Vinkovaca je od ukupna 24 koša Kristijan Senčić sam ubacio 13 poena. Počeli smo ovo ljeto, ljetnu školu smo odradili, prikupili smo veći broj djece, 2005. i mlađi. Sastavili smo ekipu za ligu početnika i rezultat je malo izostao, ali to je zbog pričesti i zbog, ne znam, termina koje kakvih i tako. Povećava se svaki dan sve više broj članova u klubu i zadovoljni smo. Mali dostatak financija, uvjeti možda kao bi bili bolji i tako, malo se ozbiljnije trenira pa bi bio bolji rezultat. U sljedećem 13. kolu Lige početnika Slavonije i Baranje, Tigrići će na gostovanje u Novu Gradišku, u kojoj se sastaju protiv istoimene domaće ekipe.